Jeste li se ikad zapitali kako da svaki dan živite s više svrhe, moći i utjecaja? Knjiga Dnevni zakoni Roberta Greene nije samo vodič, to je vaš dnevni mentor za životne izazove. Ova knjiga sadrži 366 praktičnih lekcija koje pokrivaju moć, strategiju, ljudsku prirodu i osobni razvoj. Pridružite mi se dok istražujemo najvažnije ideje ove genijalne knjige koja će vas inspirirati da preuzmete kontrolu nad svojim životom. Robert Greene vjeruje da uspjeh nije rezultat jednog velikog poteza, već dosljednih svakodnevnih akcija. On poziva čitatelje da kultiviraju navike koje ih približavaju ciljevima. Fokusirajte se na male pobjede koje se akumuliraju s vremenom i oblikuju vaš karakter. Što su svakodnevne navike? To su male rutine koje svakodnevno ponavljate. Naprijed, buđenje rano ujutro, zapisivanje ciljeva ili čitanje 10 stranica knjige. Iako se čine malim, ove navike oblikuju vaš identitet. Kako ih graditi? Na primjer, naučite kako kontrolirati svoje emocije, jer stabilnost u svakodnevnim izazovima vodi do dugoročnog uspjeha. Planirajte unaprijed. Svaku večer definirajte 3 ključna zadatka za sljedeći dan. To vam daje fokus i smanjuje prokrastinaciju. Smanjite smetnje. Isključite obavijesti na telefonu i odredite vrijeme za koncentrirani rad. Pratite napredak. Vodite dnevnik gdje bilježite što ste postigli svaki dan. Primjena u praksi. Primjer. Stephen King piše svakodnevno bez iznimke. Njegova rutina od nekoliko stranica dnevno rezultirala je 10 bestsellera. Učinite isto u svom području. Greene naglašava važnost razumijevanja ljudske psihologije. Ljudi su često vođeni emocijama, egom i skrivenim motivima. Ako želite uspjeti, trebate naučiti kako čitati ljude, prepoznati njihove slabosti, strahove i ambicije. Ova vještina pomoći će vam u donošenju boljih odluka i izgradnji snažnih odnosa. Kako razviti ovu vještinu? Dubinska analiza. Greene naglašava da ljudi rijetko djeluju racionalno. Često nas pokreću nesvjesni motivi poput potrebe za priznanjem, sigurnošću ili ljubavlju. Ključ uspjeha leži u razumijevanju tih motiva i prilagodbi vlastitog pristupa. Kako razumjeti ljude? Inspiracija iz povijesti. Winston Churchill briljantno je koristio svoju sposobnost čitanja drugih kako bi pridobio saveznike u Drugom svjetskom ratu. Njegova vještina empatije i analize suparnika učinila ga je nezaustavljivim liderom. Inspiriran svojom prethodnom knjigom 48 zakona moći, Greene nas uči kako izgraditi moć, ali i kako je zadržati. Ključ leži u strategiji. Naučite kako se prilagoditi, kako ostati nepredvidivi i kako zadržati prednost u svakom odnosu ili situaciji. No, budite oprezni. Moć može biti opasna ako se zloupotrebi. Kako vladati sobom? Pouke iz povijesti. Napoleon je izgradio moć nevjerojatnom strateškom preciznošću, ali ju je izgubio zbog prekomjerne samouvjerenosti i neprilagodljivosti. Greene nas uči kako izbjeći slične pogreške. Greene koristi primjere iz povijesti, filozofije i suvremenog svijeta kako bi pokazao kako stvoriti strategiju koja vodi do uspjeha. On sugerira da svaki dan razmišljate poput stratega, procijenite svoju situaciju, predvidite potencijalne izazove i planirajte unaprijed. Razmislite o svom kraju igre i radite unatrag prema svojim dnevnim ciljevima. Kako postati strateg svog života? Dubinsko razmatranje. Inspiracija. Bill Gates nije samo razvio revolucionarni softver. Njegov strateški pristup poslovanju omogućio mu je da dominira tržištem desetljećima. Greene koristi inspirativne priče iz povijesti kako bi ilustrirao svoje lekcije. Od Napoleona i Sun Tzua do suvremenih lidera uči nas kako prepoznati prilike, izbjeći zamke i ostati usredočeni na svoju misiju. Povijest nas uči ne samo o uspjehu, već i o pogreškama koje treba izbjegavati. Praktična primjena. Proučavajte biografije velikih vođa kako biste razumjeli njihove uspjehe i neuspjehe. Primijenite povijesne lekcije u svakodnevnom životu. Od donošenja odluka do upravljanja konfliktima. Jedan od najvažnijih zakona u knjizi je umjetnost samoovladavanja. Greene naglašava važnost upravljanja vlastitim emocijama, posebno u kriznim situacijama. Strpljenje, introspekcija i samodisciplina ključni su za prevladavanje prepreka i postizanje dugoročnih ciljeva. Proširene strategije. Primjeri stvarnog života.
Serena Williams postala je svjetski poznata tenisačica zahvaljujući svom smirenom pristupu i sposobnosti da zadrži fokus čak i u najtežim trenucima. U svijetu koji se stalno mijenja, sposobnost prilagodbe je neprocjenjiva. Green savjetuje da ostanete fleksibilni u svom razmišljanju i ponašanju, jer će vam to omogućiti da iskoristite prilike i prebrodite izazove. Prilagodba nije znak slabosti, već inteligencije. Praktičan savjet. Kada se suočite s promjenama, usredotočite se na ono što možete kontrolirati. Razvijajte nove vještine koje će vam pomoći da ostane konkurentni u promjenjivom okruženju. Green nas uči kako pretvoriti neuspjeh u priliku. Svaki poraz je lekcija koja vas može učiniti jačima. Ključ je u analizi što je pošlo po zlu, učenju iz pogrešaka i povratku s većom odlučnošću. Primjer. Michael Jordan, jedan od najvećih košarkaša svih vremena, nije uspio ući u svoju srednjoškolsku košarkašku momčad, ali taj ga je poraz motivirao da postane bolji nego ikad. U svijetu prepunom buke, Green naglašava važnost tišine i promišljenosti. Oni koji pažljivo promatraju i slušaju često imaju prednost. Tišina je moćno oružje koje vam omogućuje da bolje razumijete situaciju i ljude oko sebe. Jedan od završnih zakona podsjeća nas da je svaki dan dragocjen. Green poziva čitatelje da iskoriste svaki trenutak za osobni rast, jer je vrijeme najvrijedniji resurs koji imamo. Budite svjesni prolaznosti i živite s namjerom. Knjiga Dnevni zakoni nije samo vodič za život, već alat za svakodnevno poboljšanje. Ona vas uči kako prepoznati prilike, izgraditi moć, razviti strategiju i ostati fokusirani unatoč izazovima. Ako želite preuzeti kontrolu nad svojim životom, ova knjiga bit će vam neprocjenjiv saveznik. Pozivam vas da lajkate ovaj video, podijelite ga s prijateljima koji žele izvući maksimum iz svakog dana i pretplatite se na kanal za još više inspirativnih sažetaka knjiga.